malo ovamo. Jedno 6 sreća da ima planinarka sada nam Ovdje se spajaju ova dva, jel? A? Ovdje se vode i razdvajaju. Aha. Voda iz jednog lidu. To ide dole do tebi, ovo je držat malo šta li jesiš tu? Mislim, evo ga, iz zemlje izvire izvor Kadinovac. Kadinovac, ali on se dole spaja sa Hajdučkim, tako eto da se formiraju Kadinovac, Hajdučki potok. Vidi. I nevjerovatno izdašani. Gledaj. Jedan dio ovdje. Evo i ovdje ispod stijene, a dole ide. Pa, vidio sam tu ispod kamena. Eto. Ali mi ipak idemo prema Hajdučkoj pećini. Tražimo pećinu. Evo me, ja sam se uspeo gore pod jednu stijenu gdje smo mislili inače da je taj otvor od Hajdučke pećine, taj bramo su dole na Litici i ovdje na ovoj stijeni, evo vidite kako je samo rupa. Ovdje je obitavao ovaj medo, evo ovdje gdje je ležao, te koliko je udubljeno ovdje ležu i sad su sve, evo šape, tragovi. Išao je tamo. Znači odavde je mogu da vidi dole u selo. Ano dole. I janjce. Pa šta ćeš, divlja životinja. A evo ovdje imaju i tragovi. Evo sad ćete vidjeti. Evo ga. Evo je. Kako je silazio. Evo je ovdje kako je zapeo. Evo. Prsti. Eno je dole. Gledaj. Evo ga, jastučić, prsti. To je to. Prošli smo jednu jako opasnu dionicu. I nije pametno odavde ići bez užete alpinističke opreme nikako. Poslije onog medvjeđeg brloga, evo upravo smo uspjeli nekako, pronašli smo pećinu, ali čekamo ramu, pošto nije baš vičan ovim alpinističkim ovim usponima i baš ovakvom terenu. Pa evo čekamo da pokuša se i on uspjeti. Ali je baš okomito. Ovdje ja ne mogu prikazati, a evo vidite kako stijena se pruža, 90 stepeni. I sad ovdje samo lišće, čak ovdje nema ni rastinja. Imamo ovdje jedno drvo. I sad ovdje se moramo ovim uskim klancem provući. Dole je ambis, evo vidite stijenu.
Ovdje dole je. I evo ovdje ćemo ovim obodom stijene. Evo vidite stijenu. Spektakularno, pogledajte ovo. Kakva ljepota. Divota. A sad ću vam pokazati, evo gore je, evo stazi kud Medo ide. Od ozdo iz Jazbine i gore uz ove stijene. Dobra. Pa, nadamo se. Pa ispred je, a ovdje, evo Ramo nam je stigo. Živ, zdrav, dobar. Polako, samo tajbe. Da ja malo s tim počeo prekinuti, ne smijem ovdje proći. Evo ga tu i odmah otvor, nazire se. Evo ga. Hajdučka pećina. Vrhovi Djedinske planine. I dole. Jeste, i dole u dolini Sprečanska dolina. Samo malo ne idi još ništa, ne miči. Dok ne vidimo tragove. Uglavnom, to je to. Pećinu. Tačno iznad pećine. U stvari da skinim ruksak, pa da malo vidimo, da uđemo u pećinu. Koja ljepota. Evo ga otvor. Prošli put su oni tražili ovdje Ramo i taj, ali nisu je uspjeli naći, zato što je stvarno na litici se nalazi i baš se mora potruditi malo da se dođe do njih. Here we go. A? Otvor je relativno mali ovdje, nema više od možda metar visine. A kad se uđe, evo vidite, znači, možete na mjestima ispraviti. Evo ovdje je rovio Medo, nekad. Vidite ko bađu. A dokle je tamo sad? Imaš i lampu. Ovdje se može ispraviti već. Daj nam obezbijedi svjetlo pa da nastavimo. Lampa mi je koja ostavila. Evo lampi. Stiže nam lampa. Lampion. Kad svime vidiš. Da, pećina je relativno bogata nakitom, većinski. Jako zanimljiv je speleološki objekat. Eto bube neke. Snime. Ako reći uša, letiša. Ako šta izleti? Što? U tom do kraja. Treba vas završio kurs za speleolog, ja imam diplomu. Ode čovjek. Ej, druže, vidimo se. Druže, vidimo se. Vidimo se. Ja, ako nam s ove strane, ja vam šta uleti taj. A on ode. Ovdje je inače krivina, krivuda, a ulazi ovamo. Evo. Very interesting. Ako neko od stanovnika ovog ovdje zna, tamo je išao, pa nek napiše nam malo u komentaru dole šta i kako, dokle. Ima nam i Batmani. Evo ga, visi. Ima je ovdje jedan džep. Gdje? Što je mogu biti Jazmina, to je ovaj ovdje. I tamo još iza ima. Čuj to. Ima Batmanovi. Šigure. Dobro. Zanimljiv speleološki objekat u svakom slučaju. Evo ovo je prava hajdučka pećina, ono prošli svijet smo ubijali. Nije prava. Boga već ima. Batman visi da ih ne uznemiravamo. Evo ga.
otvor mali, što je dobro. Što je dobro. Međan ulazi ona dole tabi gdje smo bili. I sad izađemo, on nas čeka, jaran. Ja vidim. Sad mi ukući. Jes lijepo unutra vruće, trebali smo ostati. O, je sladno. Brr. Javljamo se direktno iz pećine. Gdje malo mi svijetli gore onoga jarana na zemina. Ne sad ko nama upadne u kafu. To još kao svijetli malo po sredini ga. To, bravo. Dobar je. Zemina. Dobra, brale. Pećinska kava. Kafa znači top. Pa je dobra, pravo, jaka kafa, nema šta. Tajbe, gdje ti me reci, jesi li kad ti ovako sjedio u pećini, pio kafu? A nisam nikad pio kafu. A lagano šišmiši po tavanu spavaju, a? Vise iznad glave. Nisam nikad pio. Eto, vidiš, eto. I mi smo to prošli, on vadi običnu flašicu vode, sad će govori kafu sebi napraviti, a voli kafu. Izvadim mi gledam u njega, sve ništa nam nije jasno. Istre se unutra jedan običnu flašicu promoćka i pije. Ledenu. Ja vidim ono šta je ovo sigurno. A on napravio ledenu. A dobro. Ja mi kažem zabrat. A ček, odakle? A ima to dozgo kapa. A gdje mi reci, gdje je to bilo u pećini, u kojoj? Mokranska, Miljacka. A, Miljacka. na Palama. Iznad Pale na Romaniji. Ja imao dozgo kapa ovo, super. Išao sam godina Vrelo, Miljacke, sad, nisam sad siguran Imam ja. Paljanska ili ova, sve su stvarno lijepi onaj... Ima velika čelična vrata na ulazu. Ja sam, ne znam, ja sam vam pokazivao, tu su našli i danas nalaze ostatke pećinskih medvjeda, prehistorijskog medvjeda, lobanje. Ja sam stavio tu lobanju sebi na glavu, ima Dado kraj mene, ima Mare, i slikali se mi objavili. Izađemo. Daj me, gdje ti ostavi ovo moje? Evo ga. Pa da skopim, rekao da ostavim. Da izađemo iz pećine, iz brloga. Bac. Gremo nazaj. Eto ga. Konju planino, vjetar šumi bruji, lišće pjeva, žalovite pjesme, borovi i jele, javori i breze, spijaju se jedan do drugoga.